Nadao sam se boljem rezultatu, ali zadovoljan sam i ovim rezultatom. Neće biti uvijek kako mi želimo i ne možemo biti protiv toga, ali dobro, rezultat 46-52. Sad sam trebao sam da probamo za normu za svjetsko prvenstvo, ali nisam uspio. Valjda sad ću 28. imati opet zaključenje, pa ću opet da probam za svjetsko prvenstvo.